Dalila Dragojević napala je Filipa cara za vrijeme reklama i prebacila mu poglede upućene za drugarki. Vidjela sam pogled ka šanku, rekla je Dalila. Ja te da gledam, te više nigde ne bi gledale, odbrusio je on. Ajde šmekaru, dodala je Dalila. Komentarišite šta vi mislite. Doklen će ići ova ljubomorisanja od strane Dalile, a i od strane cara, jer oboje se propucavaju već danima. I bacite subscribe za još novosti. Pozdrav.